Poštovani gledatelji Hrvatske nogometne televizije, lijep vam pozdrav i dobrodošli u nove male nogometne razgovore. Evo, korona kriza nas je pogodila sve, pa tako i naš sport i nogomet, pa ćemo porazgovarati što se to dogodilo i što će se događati u narednim sezonama po pitanju sustava natjecanja. Evo, imamo čak tri gosta ovdje u studiju. Prije svega Neven Šprajcer, koordinator natjecanja iz Hrvatskog nogometnog saveza. Tu je Marinko Koljanin kao dopredsjednik našeg drugoligaša, trenutačno još uvijek, nogometnog kluba Orient. I gospodin Tom Kačinari, koji predstavlja treću ligu i ostale klubove iz nogometnog kluba Vrapče. Dobar dan. Evo, za početak, gospodine Šprajcer, otvorit ćemo s vama. Dakle, korona kriza je učinila to što je. Prva liga se nastavila dalje i nastavio se Hrvatski nogometni kup. Vidimo da će se i futsal nastaviti ubrzo. Druge lige, treće lige i niža natjecanja su zaustavljena. Kakva je situacija sada sa fluktuacijama klubova gore, dolje iz tih liga? Prije svega pozdrav vama i vašim gledateljima. Hvala na pozivu. Što se tiče korone, da, poremetila je ne samo nogomet i sport, poremetila je sustav cijeli u svijetu funkcioniranja i ekonomski i sve ostalo da ne nabraja. Što se tiče nastavka natjecanja, mi smo, ja mislim, jedina zemlja u Europi, možda jedina je eventualno Španjolska, jeste zaustavili ženski nogomet, koja u prvom stupnju nastavlja sve tri kategorije. Muški nogomet, veliki futsal, prva liga i ženski nogomet, koji počinje sada u nedjelju 14. lipnja. Ovoga nastavljamo po planu kako je bilo zamišljeno, a to je 4 kola do zaključenja prvenstva Ligi 14, a onda iza toga play-off, play-out. U futsalu je došlo do nekakvih promjena. Liga se nastavlja, 3 regularna kola do broja 18, a onda se ide u play-off na modificiran način, a to znači da se igra po istom principu, samo sve na jednu utakmicu. Nismo znali kakva će biti situacija, nismo mogli procijeniti epidemiološku situaciju mjesec dana unaprijed. Kroz nekakav razgovor i malo osluhnuli klubove, ovoga i komisija za mali nogomet, naravno i onda konačno izvršni odbor Hrvatskog nogometnog saveza je donio tu modificiranu odluku koja će u stvari ubrzati završetak tog prvenstva da se ipak ne bi zadržavali u dvoranama da od 15.6. do, ne kažem, do 1.8. Što se tiče liga ispod ovog prvog stupnja, sve druge, svi drugi stupnjevi i natjecanje u hrvatskom nogometu u svim kategorijama su prekinuti. Popunjavanje će biti na način da išli smo gledati nekako zadovoljiti sve, a nikoga ne oštetiti. Do tog smo onda došli rješenja da je lige se sve prekidaju, da nitko ne ispada, a da oni klubovi koji imaju uvjete da im se omogući ulazak u određeni stupanj natjecanja. Tako u treće Hrvatske nogometne liga, tako i u drugu Hrvatsku nogometnu ligu, negdje će biti kroz kvalifikacijske utakmice, a negdje s direktnim plasmanom. Moglo se donesti drukčija odluka, mogla se donesti odluka kao za sada samo jedna Europa, jedna zemlja Europa, to je Francuska, je donijela odluku da je prekinula natjecanje, da je po koeficijentu zauzela nekakav stav ovoga i da je onaj koji je bio u tom trenutku 18, 19, 20 na tablici ispod iz liga, oni gore koji su bili na tablici su ostvarili prava za napredak i plasman. Mislim da nismo pogrešili, da smo dobro napravili, da puno zemalja u Europi je preslikalo ili napravilo isti model kao i mi, ne preslikalo od nas, možda smo i mi od nekoga preslikali, ali mislim da je u nogometnom smislu da smo napravili pravedno rješenje. Gospodine Koljanin, tu najviše pričamo u stvari o drugoj HNL, s obzirom da se prva nastavila i onda što će biti s klubovima koji ulaze. Šibenik je dobio licencu odmah na početku i kao, kako su ga nazvali, prvoplasiranim klubom druge HNL ide u viši stupanj natjecanja. Vi ste u posljednjim danima bitke za licencu za prvu HNL i dodatne kvalifikacije i u stvari vi ste jedini klub izvan prve Hrvatske nogometne lige koji će još ove natjecateljske sezone nastupiti. Da, to je specifična situacija, ali prvo ću se nadovezati na gospodina Šprajcera koji mislim da je sve dobro opisao. Ja mislim da je Hrvatski nogometni savez zaista sjajno u ovoj teškoj situaciji reagirao, gotovo da nije nikoga oštetio, a bilo je nemoguće. Ja ću vam navesti samo primjer, on je naveo primjer Francuske, ja ću vam navesti primjer Austrije gdje je vodeći drugoligaš sa 10 bodova prednosti Reed tražio da se liga proširi i odbijeno je. Prema tome, on neće ići kao, znači nije dobio ovu priliku koju ovdje dobiva Šibenik Orient, odnosno u prvoj ligi svi imaju sportsku priliku da završe prvenstvo do kraja. Nitko neće ispast ni iz druge lige. Mislim da je savez sve napravio u teškoj situaciji da se prvenstvo privede kraju, barem u prvoj ligi. One ciljeve je postavio 3 termina i na kraju ide to kraju, nadam se i gledateljima, što je najvažnije.
Drugo, što se tiče Orienta, mi smo zaista u jednoj situaciji s jedne strane sretni i ponosni da smo 20 mjeseci nakon što smo ušli u klub, predsjednik Matejaš i ja, prije svega i naša uprava, da smo od četvrte lige praktički mi došli da dobivamo licencu za prvu ligu. To je već veliki dobitak. A što se tiče jedne specifične situacije, da će nam biti teško kvalifikacije. I ovako zna se da objektivno nije drugi favorit, to je jasno. Ali toga se mi ne bojimo, mi vjerujemo u nas da imamo šansu. Nego mi sportski nemamo natjecanje od 13. ožujka kad smo pobjedili Šibenika. U Šibeniku nemamo ni jednu službenu utakmicu, to sigurno nije idealno, ali tu nije nitko kriv. Jednostavno moramo se tome prilagoditi, pa ćemo kroz prijateljske jake utakmice probati biti spremni za nastavak, odnosno za kvalifikacije za prvu ligu. Naravno, ne prejudiciram i nadam se da ćemo i dobiti licencu za, mislim, 5 dana će HNS objaviti. Dobro, dotaknut ćemo se trećih liga. Gospodin Kačinari već čeka ovdje što bi mogao reći, ali samo da još prokomentiramo ovo širenje druge HNL na 18 klubova. Dakle, nitko neće ispadati, a dva će nova ući. S obzirom da imate sada iskustvo igranja u Ligi 16, kako gledate na to? Prvo moram reći da ovdje ne predstavljam sve klubove. Oni su mene zamolili da netko mora predstaviti. Ja ne mogu reći stavove svih, ali uglavnom puno smo razgovarali. Srećom i dva puta smo se našli. To je prvi put je iniciralo da je HNS donio odluku o prekidu natjecanja zbog problema druge lige, a drugi put jučer smo se sastali o tim svim problemima. I mislim da nije idealno 18, apsolutno ne. 16 liga je ok, 18 razvodnjuje s jedne strane kvalitetu, s druge povećava troškove, veći broj utakmica, niz problema, ali kažem, objektivne okolnosti potpuno razumijem da se drugačije vjerojatno nije moglo i mi ćemo se tome svi prilagoditi. Morat, nemamo nikakav izbor. Znači, ostaje Liga 18, što je vrlo važno, i jučer smo o tome razgovarali, klubovi druge lige, ne smije se idući i godine ići po nama, ali to će HNS odlučiti, na 14, jer to bi bilo preveliki skok natrag. Prema tome, bilo bi idealno da se vrati opet na 16. Ja vjerujem da će se sada do 1. srpnja sve te stvari riješiti, da znamo na čemu smo i za iduću godinu. Gospodine Kačinari, situacija u trećim ligama je od ove sezone, dobili smo proširenje s 3 na 5 trećih liga. Znamo da je Zagrebački nogometni savez, odnosno taj krug klubova, ima i u prijašnjim sezonama na malome prostoru najveću koncentraciju treće ligaških klubova. Kako vi gledate na to širenje broja liga i je li onaj model sa 3 treće lige koji je prije bio optimalniji u odnosu na ovaj? Evo, hvala lijepo na pitanju i na pozivu da dođemo u emisiju. Samo lagani ispravak. Ja sam ovdje ispred nogometnog kluba Vrapče, ne ispred, kao što je Marinko rekao, nemam ovlaštenje govoriti o stavovima ostalih treće ligaša, ali ću reći kao predsjednik kluba koji je najduži, ajmo reći, u stažu treće ligaš od kad imamo ovaj sustav natjecanja u Hrvatskom nogometnom savezu. Za pohvalu je svakako savez i hrabrost koju je iskazala u donošenju odluka o prekidu natjecanja vis-a-vis prvenstvo sačuvanja zdravlja, što je bilo najbitnije. To je fantastična stvar. Mislim, ne znam da li smo imali neven bilo kakav primjer da je neki naš nogometaš imao koronu ili tako dalje. I to je bilo vrhunski. I ta hrabrost koja je se tada pokazala, sada polako splašnjava i nedostaje u donošenju odluka, a tu prvenstveno mislim na ukidanje nakaradne odluke o postojanju 5 trećih liga, nepoštivanje vlastitih odluka koje su doneseni još prije 15 godina, kriteriji propozicije za natjecanje u trećoj HNL, takozvani mini licenciranje. I tada su nam postavili uvjet, to morate ispuniti da bi se natjecali u trećoj Hrvatskoj nogometnoj ligi središte Zapad, spojeno sa Rijekom i sa Istrom. Središte Zagreb je u svakom pogledu srce nogometa u Hrvatskoj. U ovih 5 županija je i po kvantiteti i po kvaliteti to tako. I uvijek smo opterećeni što će reći one sredine koje ne mogu pratiti taj ritam. Niti razvoja, niti kvalitete, a niti onog osnovnog problema, to je nema djece. Znači, mi kad uzmemo kompletnu Dalmaciju po otocima, tamo djece nema. A onda radimo nakaradne stvari da njima uvjetujemo da mora imati ne znam koliko djece, a onda u istom trenutku u Slavoniji, u istom matičnom savezu, Hrvatskom nogometnom savezu, ne poštuju odluku o nastupu 3 mlađa itd. Bilo je tu puno stvari. Znači, korona, koliko je zla donijela nam je fantastičnu šansu da
sa donešenim zakonom u Saboru, da ne moramo godinu dana unaprijed donijeti sustav natjecanja, nego možemo odmah. I tu je moja preporuka. Ako trebamo donijeti odluku, i to je ta hrabrost o kojoj govorim da sada fali, a imamo još uvijek vremena, jer osim, ajmo reći, pošteno prve lige zacementirane i ove druge lige, tu nećemo dirati. Jer ovo ostalo, kriteriji, infrastruktura i mladež, izvoli, treba rezati, gdje, tu, reži, gotovo. Ti nemaš uvjete, ja men idemo odmah napraviti to. I onda se postavlja ono drugo pitanje. Predznak Hrvatska, treća Hrvatska nogometna liga, koliko je savez spreman participirati pomoćnim klubovima, koje, jer bi to bila najskuplja liga u hrvatskom nogometu. Karikirano od Konavala, Umaga do Vukovara. Ako pričamo o jedinstvenoj. Ako pričamo o jedinstvenoj trećoj ligi za koju se ja zalažem sada. Odmah, sada. Ne ovo što sada se trenutno vrti u krugovima, to je da ostane pet treće liga još godinu dana, pa da onda idemo na smanjivanje za drugu godinu na tri treće lige, pa onda tek idemo na jedinstvenu treću. I to je možda jedan grace period, ako se rukovodimo financijama, možda i pije vodu. Ali budimo hrabri i povučemo, nas sondirajmo. Uđemo u 83. ligaša u Hrvatskoj i rećemo ko će igrati, ko želi igrati, ko ima financije, ko ima mogućnosti, ko zadovoljava kriterije saveza. Jer mi tog trećeg ligaša, kad pustimo treću ligu, on mora biti već 90% spreman da igra drugu ligu. Da više ne razmišljaš hoće on zadovoljiti po infrastrukturi ili neće. Jedno će biti pitanje financija. Kao što je sada, iskreno rečeno, tko će iz druge lige sa budžetom od 500.000 eura doći na 2 milijuna eura u prvu ligu? Fantastično, Orient može, Marinko i kompanija, dečki su se dole posložili, pa mogu. Ali koji je ostali drugi ligaš koji će to ispuniti? Nijedan. Ima puno problema i nije lako donijeti odluku. Znači, ja sam dio ove priče Hrvatskog nogometnog saveza godinama. Ali ako kažemo da je treća liga, središte, Zagreb, dala prvoligaše, Lokomotivu, Goricu, Rudeš, Lučko, znači, bila je kvaliteta i oni su opstali. Pa u drugoj ligi, bilo je određenih klubova koji su odlazili u drugu ligu pa se vraćali kao Segesta, Moslavina, Haški itd. Ali je kvaliteta tu. I žao mi je ako neće biti dovoljno hrabrosti. A treba reći, šansa postoji, pravno uporište imamo i tako se treba i ponijeti onda u tom pravcu. Gospodine Šprajcer, evo čuli ste što kažu predstavnici iz druge i treće lige. Prije svega to su ovoga, da se mi nalažimo, moji sportski znanci i prijatelji već dugo godina i zato jednu stvar ovoga... Možete i otvoreno razgovarati. Možemo i moramo otvoreno razgovarati. To nam je cilj samo malo blaže ove riječi nakaradne. Svi smo dio tog sustava, bio si ti tome. I danas sam. Zato, ajde, nakaradno. Uvijek ono što jučer smo razgovarali na plenumu druge lige i onda kaže sustav je loš, sustav je ovakav, sustav je onakav. A mi smo 1998. bili treći, 2018. drugi na svijetu, pa da mi nemamo nikakav sustav ne dao dobre rezultate. Dakle, uopće ne postoji, znači nešto je dobro. Negdje se nešto radi dobro jer ne bi rezultat došao sam po sebi. Ne dolazi ni u drugim zemljama. Što se tiče ovoga, apsolutno, znači ja ću reći sad svoje osobno razmišljanje. Mogu reći ispred Županijskog saveza svog, ispred središta, da smo mi bili protiv pet trećih liga. Ali svima je dobro poznato kako Hrvatski nogometni savez funkcionira. Funkcionira na nivou pet središta, na nivou demokracije. Da nisu bila tri središta, a to su bila središte istok, sjever i zapad, odnosno ako hoćete Osijek, Varaždin i Rijeka, za proširenje liga sa 3 na 5, nikad se to ne bi desilo. Znači, to je demokratska odluka većine središta, većine županijskih saveza, koju smo mi, nažalost, prihvatili, a nismo htjeli. I to je to. Druga stvar je što se tiče uvjeta, moram ispraviti kolegu i prijatelja Toma, nije to baš više tako, to malo paušalno je možda rečeno, da su to, znači ja sam prošao 99% klubova trećeg stupnja Hrvatske nogometne lige od, upravo što je rekao, Konavala pa do u ono vrijeme Bijelog brda. Znači znam svaki taj klub na pamet po infrastrukturi, znam svaki taj klub na pamet po sportskim kriterijima, po djeci, po ovome svemu i u 99% slučajeva se uvjeravam, a pogotovo na ligi koja bi danas sutra možda bila formirana ili ne bude formirana središta koje je bilo Zagreb Rijeka, da klubova koji ispunjavaju apsolutno sve propisane uvjete ima i previše. Znači i viška. Kad bi danas sutra išli sada raditi ligu Zagreb Rijeka, bila bi liga treća od 16 klubova. Mi imamo u lijevom rukom 25 klubova koji ispunjavaju sve propisane kriterije. Malo nam je tanje u jednom dijelu kriterija na jugu, a to je najveći problem su im ta
famozna pod navodnicima natkrivena mjesta, možda mi moramo preispitati sebe malo. I slažem se, problem na Slavoniji kojeg, evo sada, osim jednog kluba kojem je dozvoljeno prošle godine da nastupa u trećoj ligi Istok, da ima 3 selekcije umjesto 4 propisane selekcije. Mi smo i tu ostavili, to je taj problem, tu se mogu složiti s tobom, uvijek imamo onu prostor u propozicijama ili pravilniku o mini licenciranju, odnosno ispunjenju kriterija, uvijek piše ona rečenica iznimno izvršni odbor može odobriti neke stvari. Ali ta iznimnost vredi za bilo koji klub da je samo za jednu natjecateljsku sezonu. Znači, ako mi je Orijentu da odobrimo da igra 3 selekcije mladeži, karikiran sada, to može jednu, drugu već mora imati 4, jer ispada iz lige van. Znači, nije sada to, znači, pokušava se upravo ono što si prije emisije tome govorio, pokušavaš spasiti nogometi kako si ti dok si bio u Zenitu spasio određeni klub koji danas je stabilan klub, a on možda više ne bi postojao. Znači, u tom razmišljenju apsolutno zaštita prije svega nogometa, ali poštujući i određene pravilnike i pravila. Što se tiče promjene sustava, ok, mislim, kad bi bilo sad i ako i hrabrosti, i snage, i znanja, i financija, i svega, a nije ovo o tom, ne govori on to bez veze, dugo je on sportski radnik i naravno i Marinko, ja vjerujem da bi to podržao, jer je više tako i govorio na plenumu klubova druge liga, to je jedinstvena treća liga odmah sada, da, ili ajmo reći najkasnije sezona 21-22. E sada, za tu jedinstvenu treću ligu treba opet odrediti nekakva pravila. Ona sigurno neće biti ni pokrenuta ukoliko Hrvatski nogometni savez u njoj neće participirati sa određenim pokrivanjem određenih troškova. To je želja Hrvatskog nogometnog saveza. Kako smo došli na razmišljanje koje već 2 godine traje, nije ovo, znači, i ovo je samo razgovor, nema zaključka. Jučer smo razgovarali, znači zaključak još ne postoji, on će biti za cirka 20 ili 25 dana sigurno donesen. Ali svi raspravljaju, svi županijski savezi, MNOI, klubovi, znači drago mi da su, evo sad na televiziji, drago mi da to damo svima prostora da se uključe i da nam kažu gdje možda grešimo ili šta da napravimo na pravi način. Želja Hrvatskog nogometnog saveza prije svega je ta da ojačamo drugu Hrvatsku nogometnu ligu. Tu nam je deficit i tu nam je problem. Mi tu dolazimo do problema i zašto jedinstvena treća liga? Ona bi mogla biti tri treće lige, ali ona isto nije izlučivala dovoljno kvalitete ni za jačanje druge lige, niti za proizvodnju igrača za hrvatsku reprezentaciju. Znači, nama je cilj kroz jedinstveni stupanj, treći jedinstveni stupanj, ojačati drugu Hrvatsku nogometnu ligu, naravno uz pomoć koja se očekuje i od HNS-a, odnosno TV prava, ako ne bude od TV prava, bit će od Hrvatskog nogometnog saveza, da to budu stabilni klubovi i da u konačnici mi, da se ne naljuti Marinko, mi sad imamo Šibenik koji je ušao na milimetar, kao prvi, ali na milimetar što se tiče licence i pitanje financija dalje za prvu ligu stabilnosti u prvu Hrvatsku nogometnu ligu. Marinko još danas ne zna, znači 10.6. ne zna da li će Orijent dobiti licencu ili neće. Nama je želja da u drugoj ligi bude 4-5 klubova koji će se boriti za prvu ligu, a u toj borbi da znaju da ispunjavaju sve potrebne uvjete. Infrastruktura, financije, sportski dio i ovo. Znači, na taj način Hrvatski nogometni savez mora jačati drugi stupanj, samim tim mora imati jaki podržaj u stupnju ispod, a to je treći stupanj, a kroz jedan i drugi stupanj najbitnija stvar od čega da se mi ne varamo Hrvatski nogometni savez živi i da bi mogao pomagati ovo je stvaranje mladih igrača za reprezentaciju. Točno. Za sada premalo igrača i u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi i u drugoj Hrvatskoj nogometnoj ligi premalo mladih igrača nastupa u svojim momčadima. Jučer smo razgovarali da sad ne imenujem, da vi vidite U19 reprezentativci Hrvatske. U19 reprezentativci Hrvatske, to su seniori, to su izlazni juniori. Da. Znači ima i dečki koji su nositelji kvalitete hrvatske reprezentacije, koji imaju po 700 minuta u sezoni 19-20, koja je 70-75% sezone prekinuta. To je katastrofa. Znači, zato taj sustav gdje neće biti šteta Dinamu ako i bude i B momčad u drugoj ligi ili trećoj ligi, da neće biti problem postati igrača u treći stupanj koji je jak, gdje je Dubrovnik, gdje je Karlovac, gdje je Vrapče, gdje je Segesta, gdje je, ne znam, Brzg, Bijelo Brdo, da sad nikoga ne uredim ili ne znam šta, da ne ispadne na sve koje izbacio, ili da kažem ove klubove koji su samo potencijalni. Uvidom, evo još samo jednu rečenicu, uvidom, kroz cijeli sustav smo ustanovili da u Hrvatskoj postoji, vidjeli ste u onoj prezentaciji, vi ste vjerojatno skratili, da u Hrvatskoj postoji 45, ajde 48, ali ja ću skratiti, 45 gradova koji u cijelosti mogu ispuniti infrastrukturne kriterije i sportske kriterije, financijske naravno ne znamo, i sportske kriterije za igranje drugog stupnja, znači za igranje druge Hrvatske nogometne lige. A mi, nama je želja, ajmo reći, možda drugu ligu dopeljati do 12. Pa gdje ćemo onda s ovih 33 kluba?
Oni se vraćaju na svoju regiju. Ne, ajmo im dati podršku da imaju bolju i kvalitetniju ligu. Tu trebamo pomoći Savezu i klubovi da nam se ne desi ovo da sad u petom stupnju natjecanja imamo strance van Evropske unije koje nam igraju. Od Brazilaca, Japanaca, Koreanaca itd. Dobro, tu su se određene promjene dogodile. Gledajte, od prošle... I to ide u pozitivu, ali moramo biti ovo nevene... Razumijem, Tom, ti se boriš za to i dok si bio... Da. I on je čak, mora biti iskren, dok je bio u sustavu iz ENS-a kao do predsjednik i predsjednik MNOA, ovoga, on je neki put znao biti protiv odluka svog županijskog saveza, ali ok, znači ima stav, to je najbitnije, a ne razilazit se. Pa ima stav, da. A ne razilazit se. Ja bi se nadovezao. To je poanta nogometa. Ja bi se nadovezao. Ali evo samo ispriku, Mariko, da ovo odgovorim. Može. Znači, mi smo od prošle godine sa prve lige, 8 stranaca od sezone 2021 ide 5, u drugoj ligi... Izvan Evropske unije. Da, naravno. Ali je bilo 8, sad smo na 5. Na 5. A u drugoj ligi sa 5, znači od sezone 2021 na 2. U trećoj jedan bilo je 3. Znači, pomiče se, da li ćemo doći na nulu, ovo što je želje Toma, nije isključivo. Htjeli se da, to je dobra, svakako dobar potez. Mislim da bi trebalo još smanjiti taj broj stranaca. Jednostavno je to, budući da Evropska unija igrači nisu stranci, tako da je to već ograničavajući faktor. Još 8 što je bilo, to je bilo zaista vrlo loše za hrvatski nogometni nogomet. I dobar potez je smanjivanje na 5. Ja sam htio reći o ovoj gorućoj temi treće lige. Da, treća liga je problem. Ono što mene, neću ja reći da je nakaradna, razumijem ogorčenje, možda je, i mi smo bili nesretni, kad je Orient bio direktno ugrožen sa jednim dobrim projektom, je morao pobjeći, da malo karikiram, iz te treće lige, ili bi inače se vratio u četvrtu. Teoretski. Po kvaliteti. Da, po kvaliteti bi se vratili u četvrtu, a imali smo aspiracije za drugu i ambicije u konačnici i za prvu. Evo. Dobro, sad u ovoj znači, perspektivi, mi smo pobjegli... možete vi izvući igrače iz treće Lige Zapad za drugo ligaški vrat? Prvo da završim, da mi smo pobjegli iz treće u drugu, zadnjim vlakom, a sad moramo pobjeći iz druge u prvu, jer se misle ukinuti kvalifikacije, da se malo našalim. Ali, gledajte, ono što mene zabrinjava je Savezu nije lagano sve te odluke donositi, ali ishitrenost. Znači, napravilo se Liga 5, čuli smo koja je središta, nije mi namjera da optužujem ko je to i zašto napravio, ali činjenica da su drugi dan svi rekli da je to loša i grozna odluka. Još uvijek ta odluka stoji i mislim da je prvi korak da mora se vratiti bilo kako, da li će korona pomoć, pa da se barem na 3, apsolutno intencija treba biti 1, jer ovo je dobar, ovo što je gospodin Špajca rekao, za ovih 40-ak gradova koji imaju neke kapacitete, da prije svega infrastruktura, ovo drugo se može nadograđivati, mislim da to je dobro. Drugo, meni je ovo, znate, kad se Liga 5, to je tipična naša hrvatska priča, kad je počinjala i prva liga sa 18 pa tako dalje, da se uvijek nekome omogućavalo na neki način, što nije dobro. Ali zaista što svako mora biti u trećoj ligi. Sad smo došli na 80 trećoj ligaša. Mislim, objektivno potpuno podržavam konačnici stav HNS-a da ide, ali izvidite, ide sa 5 pa na 1. A prije je bilo s 3 na 5. Znači, to me malo smeta, ali nadam se da je dobra namjera. Zašto bi svako mjesto imalo 80? Mi to nemamo kapacitet. Opet ću Austriju navesti. Austrija duplo veća, trostruko bogatija, ima samo 3 treće lige. A neke čuli smo jučer, neke zemlje imaju i samo jednu, jedinstvenu i tako. Mislim da je to treba je dobra namjera, ali hitno, zabrinjavajuće, ovo da vam odgovorim znači i na pitanje, mi ne možemo crpiti iz ove treće lige u našoj regiji nikako. Nemamo vrlo teško, jedan, dva igrača mogu. Iz one treće lige, iz onih 3 liga je bilo lakše, a iz jedinstvene vjerujem da bi bila zaista jedna dobra kvaliteta, a onda bi četvrta bila koja bi punila treću i tako dalje. Evo, to su dobre namjere. Nadam se da će se hitno reagirati, da nećemo gubiti vrijeme, jer gubljenje vremena je 5 liga. Zaista, svi su složni, ali ne znam zašto, što sprječava da se to sada ne promijeni. Marinko, na tome tragu, Savez ima dobru jednu priču o kojoj smo nevene razgovarali još prije ohoho godina, ali nije bilo sazrelo vrijeme. A mislim da je sada možda već vrijeme i za to. Da se prva liga danas preimenuje u nekakvu premier ligu. Da, znamo za te i da dignu te stvari i da onda klubovi lakše dođu i do eventualno nekih sponzora itd. itd., itd. Neko ne može financirati amaterski, ali dok ne promijenimo zakon, mi možemo reći
Jugoslavija se raspala, nek se raspala. Bogu hvala da se raspala. Ali je imala zakon da ja kao obrtnik, ako sam poklonio nogometnom klubu, to mi se brisalo iz poreza. Ako sam kupio umjetničku sliku, također. A danas ako dam nešto klubu, na to moram dati još davanja. Znači, kažnjava me se što želim pomoći nogometni klub. I do onda, dok ne sredimo to, da imamo čistu situaciju oko financiranja, imat ćemo problema sa licenciranjem klubova upravo na bazi financije. Jer manje više ćemo ove stvari ostale, gradovi su vlasnici tih objekata i oni ulaže na održavanje itd. Ali financije za igrati, to će biti veliki jer problem. Jer treća liga je već infrastrukturom zahtjevna. I mi jednostavno nemamo... 90%... Na to malo evo, idealno se povezalo. Znači, prva stvar, da, ime je zamišljeno da prvi stupanj bude elit liga, neko ili premijer, nebitno kako će se zvati, ili po nekom sponzoru. Drugi stupanj bi postao prvi stupanj, a treći stupanj bi postao drugi stupanj. Znači, to bi pričali od koje sezone otprilike? Pa ja se nadam da ne ispadne kontra, ali ja ću reći realno u najgore opciji od sezone 22-23. U najgore opciji, a moguće što je Tom rekao da još uvijek ovo ljeto imamo prostora i snage za nekakve manevre, ali moramo biti tu jednu stvar šta je prostor za manevar. Mi možemo sad ovo sve odgoditi zakonski do 15.8. Ne moramo donositi ništa. Ali ljudi ulaze u pripreme. Ljudi žele znati u pripremama 1.7. šta ga čeka na kraju na te tetske godine. To nije fair. Znači, mi bi mogli još to kupiti vremena, ali nije fair da ti uđeš u priprema, ne znaš šta te čeka. Znači, zato hoćemo to do 1.7. Malo nas je korona usporila, a možda nas je ubrzala. Možda bi čekali još duže. Još duže, da. Znači, sve je svako zlo za neko dobro. A ovo što je Marinko naveo, standard trećeg stupnja natjecanja jedinstvenog bi bio nijansu ispod drugog stupnja. Znači, da li bi sad bilo 1000 mjesta, ne treba, nek bude 500 sjedalica. Da li bi bilo 300 nadkrivenih, nek bude 150 nadkrivenih. Ali standard, slačionica, terena, pomoćnih terena, sportska infrastruktura, odnosno trenera i ovoga svega, mora biti. Druga stvar, neki put nije ni bitna sama infrastruktura. Bitno je ono što si tome rekao u početku, a to je kad mi znamo da je klub sada u četvrtoj, evo, uzet ćemo se gestu primjer. Uzet ćemo primjer sa Gestom, kojima je svima žao. Znači, tamo je 10 selekcija mladeži, tamo je stadion. Tamo... E sad, na neki način, kompletno sve postoji. Znači, moramo na neki način i pomoći probuditi tu sredinu, vratiti je na mapu jedinstvene Hrvatske. Takvi sredina ima ohoho, možda po infrastrukturi to ne ispunjava Dubrovnik, ali na 770 milijuna kuna proračuna koji Dubrovnik ima. Pa nemaće. Znači, mi moramo napraviti sve da Dubrovnik bude kao što... Znači, Dubrovnik je bio 15 godina član jedinstvene lige Jugoslavije, druge jedinstvene lige Jugoslavije. Bio je prvoligaš hrvatski. Znači, mi moramo napraviti sve da Dubrovnik vratimo na mapu hrvatskog nogometa, da li je to druga ili čak prva liga. Jer imaju sve mogućnosti, samo treba usmjeriti i moramo im dati na neki način poriva da krenu prema tome. Spominjali ste, pretpostavljam, s ovih 700 i nešto milijuna, to bi bio gradski proračun. To je gradski proračun, to sam rekao. Koliko bi, smo radili nekakve... koliko bi onda u tom trećem rangu natjecanja, ali i u drugome, trebao i za, na kojim uvjetima bi trebala se uključiti onda i lokalna samouprava? Pa gledajte, ovo sad što je Tom rekao, prije svega mi i Hrvatski nogometni savez se bori danonoćno. I naš i predsjednik i direktor izvršni danonoćno i tajnik i svi, znači danonoćno se šalju upiti prema državnim institucijama. Na nekim sastancima smo bili, na nekim ćemo, nadamo se, nakon ovih izbora i biti. Znači, bitna stavka nisu ni oni htjeli, to je taj problem, nikako da se nešto donese. Nadali smo se do kraja 2019. zakon o sportu, pa nije, pa sad prolongiran, došao je novi državni tajnik, nadamo, koji je prije svega sportaš, koji će, a opet je ekonomista, vodio je puno firmi, puno ovoga i saveza, na puno velikih pozicija bio, koji će razumjeti dubinu. A dubina je ovo. Zakon o sportu kao zakon o sportu, ako nije u njega uključeno financiranje sporta, on je nebitan. Da li će se ova liga ovako... Znači, zakon o sportu mora biti cjelovica financiranje sporta. Od plaćanja poreza, davanja za amaterski sport, da vam sad ne nabrajam kakve greške u sustavu imamo, do ovo što je rekao sad gospodin Kačinarija, to je ako neka firma do nekakvog iznosa da to se ne iskorištava, daje u klub donaciju ili u kulturu daje donaciju, ona na to... Ako je do 2% ne daje nikakvo davanje, ako je iznad 2% svog bruto prometa, onda mora plaćati poreze, ne znam šta. Znači, tu taj balans treba država, mislim da bez obzira na ovu koronu krizu, da će nakon izbora i ministar Marić, koji je stvarno jedan ekspert i koji ima sluha za poslušat, vjerovatno vremena nije sada bilo, da će se ići u dobrom smjeru da se posluša i da se zakon o sportu napravi cjelovita. To je znači i zakon o sportu sa sportske grane i zakon o financiranju klubova i udruga. Na tome tragu,
Moramo znati da Savez broji 1700 nogometnih klubova, ali tako, ne mene? 1400. I ako izuzmemo prvu ligu koja je profesionalna, to je 10 klubova. I drugu ligu sa 18. Pet, nek bude. I to je sa 5 još tu. Sve ostale su amateri. A sada vodimo isključivo brigu o profesionalcima. I razvoj. I nikad nećemo zaboraviti da je jedan Pjaca ponikao u Zetu, da je jedan Šitom ponikao tamo u Vrapću, da je Badelj ponikao u Ponikvama i da se sad ne nabrajam. I tako su prepoznati, otišli prema Dinamu, Zagrebu, Lokomotivi i došli u reprezentaciju Hrvatske. A moramo tim amaterima, tim klubovima, ali pod prizmom ono što smo radili, Nevena, je to je stručna procjena instruktora središta da kaže ovaj klub je perspektivan, ima studiju održivosti. A ne da su se tri mesara ili zlatara dogovorili, jednog godina ćemo isfinancirati, otićemo rang više i iduće godine ćemo pas dole. Ne. Stručno. Imati infrastrukturu, imaju djecu, imaju dobru školu, rade. Znači, taj klub je dugoročno održiv. To je priča koja pije vodu. I tu Savez mora donijeti. Sad, ja uvijek uzmem svoje Zagorje tamo za primjer. Krapina je centar te županije. Stadion. Sredina. Znači, to je klub koji mora biti stožerni klub u županiji. I koji može napredovati. I koji može napredovati Lima. U nekom tamo drugome sada trenutno je možda čak i bolje plasiran bio Gaj Mači i tako dalje. Ali je dugoročno neodrživo. Zašto? To je selo od 2000 stanovnika, nema djece, ne možemo to održati. Jedna Novalja je imala problem djece jer su djeca poslije osme godišnje škole išli u Rijeku na školovanje i tako dalje. Znači, ali onda Savez treba uskočiti i reći da klubovi s otoka ne moraju zadovoljavati ovo što moramo mi. Mi u Zagrebu imamo djece, ali on tamo nema, a ne mogu ograničavati nekom našom odlukicom da on ne može napredovati ili raditi i tako dalje, zato što nema toliko djece. Evo, samo bih gospodina Koljanin, on je prvi bio spomenuo vezano za ovo sudjelovanje lokalne samouprave. Vi ste upravo sada u ovom participiranju potencijalno u prvoj HNL imali velike razgovore u Rijeci. Dobro, ja sam uz to slučajno i nezavisni gradski vijećnik, mislim možda jedini u sportu u nogometu, pa znam dobro i mnogi nerado čuju, međutim participiranje lokalne samouprave je ograničeno isključivo na dva segmenta. To sve drugo je, morat ćemo se priviknuti. Znači, prvi je omladinska škola, drugi je infrastruktura ili obratno. Znači, to su dva jedina i mi, sad ću vam reći ovo podatak koji često govorim, a ne zato što nas grad Rijeka ne prati dobro, nego naprotiv prati nas sjajno. Mi smo po nekoj podjeli koja je takva kakva je, dobivamo od grada Rijeke 88.000 kuna. Ponavljam, 88.000, to nijedan petoligaš u okolici Zagreba nema. Znači, mi ni ne tražimo te novce, mi tražimo i dobivamo od gradonačelnika Rijeke, gospodina Obersnela, koji je prepoznao prije svega, ne može se dekretom reći ko će biti nositelj kvalitete. Ne, moraju se pojaviti ljudi, moraju se pojaviti projekti, moraju donijeti energiju, moraju donijeti lan, onda i novac. Znači, mi tražili smo gradonačelnika da nam garantira za drugu ligu sve infrastrukturne projekte, obećao i napravio. Tražili smo ga da li podržava da uđemo u prvu ligu, samo mu jedan bio uvjet koji nije trebao ni reći, samo nemojte dugove napraviti. Naravno, Orijentu je jedini cilj sportski ići u prvu ligu i ne napraviti ni jednu kunu duga, neovisno koji će biti. I to ćemo pokazati da se to može. Tako da smo i dobili i tu garanciju ponovo i kažem, mislim da moramo se učiti u tome, naravno zakon o sportu je nešto drugo, to sigurno treba napraviti, popraviti načine kako bi funkcionirao sport bolje, ali generalno infrastruktura, prije svega infrastruktura i tu se gradovi mogu itekako dobrim, neću reći pritiscima, ali dobrim lobiranjem se može gradovi natjerati da ulažu uglavnom u svoje objekte. To su sve objekti gradova. I omladinska škola, financiranje omladinske škole. Evo, to je moje. Ja bih samo se nadovezao još i za drugu ligu, pošto su me tu i na neki način i zamolili. Ima dobrih trenutaka, sad smo nešto i kritizirali. Recimo, vidite što se pokazalo da smo mi sad organizirali u ovoj korona krizi neku neformalnu grupu, rekao bih Viber grupu, druga liga.
ali moj je cilj od početka bio da udruga mora postojati. Da li je to neformalna, da li je formalna, da li je u sklopu HNS-a, ali klubovi se moraju sastajati i govoriti o svojim interesima i o svojim zajedničkim i općim ciljevima. Jučer smo imali sjajan razgovor gdje došao i predstavnik gospodin Šprajcar gdje nam je odlično neke informacije dao koje mi jednostavno ne bi imali. Jer jednostavno te komunikacije nema. To je jedna mala javna rasprava, bi ja rekao, ovo što ste vi rekli prije, o tome kakav će biti sustav. Neće bi ovaj naš stav druge lige, ne moraju oni ništa prihvatiti od toga. Međutim, mi smo dali svoj stav. I oni, ljudi su pametni u HNS-u, oni će mnogo toga razmotriti. Ja apeliram još jednom na ovu odluku, zaista neodrživu. Opet neću reći težu riječ. Ali zamislite vi koja je to analiza pokazala da treba ukinuti i time se oštetiti i prvu i drugu ligu, da treba ukinuti kvalifikacije za ulazak u prvu ligu. To je prestrašna odluka. Tu nema nikakve dileme. Jučer je Zoran Mamić na sastanku, isto tako kad sam ja to izjavio, isto podržao. Znači Dinamo, nositelj kvalitete, isto podržava. Molim gospodu da se vrate se na ono, da prisilno donesu pravu odluku, a prava odluka je da se ne ošteti prva liga, znači da se ne napravi da prva liga bude nezanimljiva jer samo jedan ispada, nego neka i drugi i treći, četvrti od traga bude u nekom presingu, kao što će vjerojatno, vjerujte mi, biti u vrlo teškoj situaciji protiv Orijenta. Zato što mi Orijent možemo, a oni moraju. Prema tome, ja mislim da kvalifikacije su jako dobre i za drugu ligu. Pazite, druga liga sa 18 ima samo jednoga koji ulazi. Po ovoj ne znam da li je odluka, nego najvjerojatnije je to samo prijedlog. Je tako. Ne, to je za sad je odluka od prošle godine, a imamo mogućnost. Ja se nadam, jer to je zaista, nisam još čuo da je netko rekao da je to dobro. Tako da, evo, vjerujem da se ovakvim istupima i druga liga koja je to isto pokrenula, da možemo donijeti odluke, odnosno olakšati donošenje odluka Savezu, jer Savez ima i svoje perspektive i neke druge. Evo, ja bih se uključio što se tiče tih kvalifikacija. Znači, odluka je sustavom izvršni odbor je donio na prijedlog određenih komisija. Pa tako i komisija za profesionalni nogomet. Čime se vodila, tu ipak moramo biti korektni i reći, mada sportski uvijek taj draž da ti ima što više konkurencije i što više mogućnosti da neko napravi neko naboj. Sportski naboj, to je interes. Upravo radi toga smo mi danas sportski ovdje. Sportski treba ipak ostati tako prioritet. Znam ja druga stvar, ne, nije financijski bio je to što se 5 godina jedne kvalifikacije, u 6 godina se 2 kvalifikacije nisu igrale, jer su odustali oni koji su bili drugoplasirani, a 4 puta drugoplasirani nisu uspjeli proći pretposljednji. Znači, stvarno je, ali znači, to je nekakav voditelja. Da li je ona ispravna, ja se s vama mogu složiti. Da imamo mogućnost ovo ljeto možda nešto promijeniti, pogotovo iz stava želje HNS-a da pojačamo drugu ligu, a jačenje druge lige i da može veći broj klubova ući prema prvoj ligi. Apsolutno, i 18 klubova. Apsolutno, tu čak mogu svoje osobno ime reći vam da vas razumijem i da nogometno to ima čak i logike. Ono što sam se htio nadovezati na proračun gradova i apsolutno vas ja podržavam, vi ste jako to dobro rekli i ne treba tu iskakati, a to je da gradovi moraju brinuti o infrastrukturi i kompletnim troškovima škole. Da mi ne iziskujemo sada da bi grad trebao plaćati nekog profesionalca. Znači, to je odlično. Ali nama treba, kad sam rekao, nisam mislio na lokalne uprave, državni zakon nam treba da mi sponzorima omogućimo da ih vratimo kao nekada u sustav sporta. Da prva momčar živi toliko dobro koliko je jaka uprava, a uprava će biti toliko jaka koliko će imati svojih prijatelja, sponzora ili poznanika ili nekakav kvalitetan projekt za koji će se neko uhvatiti imati svoj interes. Koji će ulagati, ljudi koji danas daju novce u hrvatski sport, to ili su luđaci, ili da ne kažem, znači on, znači tu ne postoji osim da ne kažem, pa nema ni interes ni sponzor Dinama, ni sponzor Hajduka, nema preveliki interes, zato je da je sponzor Dinama Hajduka, jer je hrvatsko tržište tako kako je. Jer je hrvatsko, znači, ali kad bi im se omogućilo da prvo participira u društvu, da se zna da njegovo ime negdje istaknuto, a on za to da ima nekakav benefit, to bi bilo izvanredno i do toga trebamo doći. A da je li to voli? Da, jer to voli, naravno, jer je zaljubljeno naravno, taj nogomet. Mislim, pričamo o najljepšoj stvari na svijetu, to je nogomet. I to je, da nije nogometa, niti bi nas bilo ovdje, niti bi mi radili ovo što radimo. Kako bi rekao gospodin Srebrić, plebiscit hrvatskog naroda se desio 16.7.2018. godine. Neka svi gledaju, ono je nemjerljivo, ono je jedna jedinstvena snaga, da li 500 ili milijon uopće, nebitno, 1000 ljudi bilo, znači to je sad, to kako ko hoće procijeniti. Svi su bili, televizija, svi su bili. Znači ona ježnja se sada, to je nogomet. To je, i nama će se to ponoviti.
I nama će se to ponoviti. Ja sam siguran u hrvatski nogomet. Znači, bez obzira jednu definiciju što se tiče i sustava ovoga, gdje smo, šta smo. Pa gledajte, vi sad, mislim da za ovim stolom nema nikog, čak i vi, a da ne kažemo jučerski klubovi, da, siguran sam, da ćemo se složiti da je prva hrvatska nogometna liga s 10 klubova top i da ne treba mijenjati. Evo. To je jedan znači, od boljih poteza koje ste vukli. Možda vam izrazi sada da ste voditelj, ja vas razumijem. Ma, podržavamo i mi Ligu 10. Ali gledajte sad jednu stvar. 24 godine nam je trebalo da smo došli do tog sustava. Da. Znači, nije to baš tako jednostavno. Je li tu također ovo... bilo priče o onoj hrabrosti koju gospodin Kačinari istakao? Uvijek je teško. A nije to hrabrost, to je često kalkuliranje. Ja sam 2005. Bio direktor Rijeke kada smo mi tražili... Neki put politički zadovolji ovaj grad. Da, mi smo 2005. tražili da se, naravno, bili smo preglasani, tražili da se bude Liga 10. I satisfakcija je velika da je došla na Ligu 10 i da se ona pokazala izvanrednom. Zadnji put ću spomenuti Austriju. Austrija je 28 godina imala Ligu 10. I ove godine, prošle godine je prešla na Ligu 12. Ali to je bila jedna javna rasprava, stručna i drugo, klubovi su dali svoj stav i onda je donesena odluka. Iako je 28 godina izvanredne stvari pokazala kao i ova naša Liga 10. Ja se nadam da će to biti dugoročno. Takav projekt Liga 10 je za veličinu ove zemlje, ali za ogroman talent naše djece. Mislim da je Liga i infrastrukturu koja je ipak za prvu ligu nema veća. Kad dođemo do 14-15 stabilnih klubova koji će konkurirati zdravo i stabilno onda za može... Ligu 10, ta ćemo moći razmišljati da ćemo 12, biti 11, 12 ili karikiram koliko. Nešto... Ali kad budemo imali 15, mi smo otišli na Ligu 10 u trenutku kad smo imali 8 stabilnih ili nismo mogli dati Ligu 8. E, to je razlika. Još nadovezali ste se na Austriju. Znači, u ovoj nekakvoj promociji ovoga plana koji je prije svega dobio izvršni odbor pogledao, pa ga je spustio sad na niže razine, možda i to je jedan dobar put, da sa pozicije izvršnog odbora predsjednik je tražio sastanak, ja mislim, ne znam kada je taj sastanak bio zadnji put održan, na nivou samo isključivo sustava natjecanja. U Opatiji je bio pred 3 tjedna sastanak izvršnog odbora, isključivo sustav natjecanja. I onda smo se pustili dole da vidimo sad i šta nam baza govori, šta nam govore županijski savezi, šta govore klubovi treće, druge i potencijalni klubovi treće, druge ili prve lige. Da, četvrta liga koja su u središtu Zagreba. Apropo Austrije, napravili smo analizu 10 država Europe. Znači, Lige petica. Jučer je bilo oportunih razmišljenja, ali mislim da smo svi na istom tragu. Lige petica, pa tamo imamo Njemačku, Francusku i Englesku koji imaju jedinstveni treći stupanj. Italija nema, imala je. Španjolska nema, ima 4 lige treće, ali znate zašto? Španjolska ima sve momčadi prve i druge lige, B momčadi, znači to je oko 35 momčadi, 30 B momčadi koji igraju u tom trećem stupnju. Zato su napravili 4 lige. Ili moraš osigurati ovima da igraju u nekom stupnju natjecanja. Ostalih 5 država smo napravili kalkulaciju prema državama koje su nogometno slične Hrvatskoj u reprezentativnom smislu. Da. Znači, a da im se mi pokušamo približiti u ligaškom smislu. To je Poljska, Švicarska, Austrija, Belgija i Nizozemska. Od njih 5 samo Austrija nema jedinstvenu treću ligu s ovih 4 državima. Znači, to nam opet mora biti neka vodilja. Da se niko ne uvredi, pa ne trebamo gledati što ima Rumunjska, Albanija ili neka koja druga. Znači, gledamo nogometne zemlje kojima smo mi u nekom nogometnom svijetu, a reprezentativnom i doli. Jer oni ne mogu vjerovati što mi postižemo. Da. Kad bi znali kako postižemo, onda bi još bi manje vjerovali. Poznata hrvatska moć improvizacije. Da. Struka. Struka je i nas spasila u stvari. I to je nešto što je zapostavljeno malo. Ma jer nije. Uvijek ona ispliva. Uvijek kažu da odluke donose čelnici saveza koji po običaju nismo nekakvi stručnjaci. Igrali smo taj nogomet i tako dalje, ali nismo te struke. Znači, instruktor središta ili instruktor za NS-a dok sam bio tamo, šta su oni donijeli, mi smo izglasali. Tu se nije miješalo. I to je jedini put. Ostavite, što bi rekli u Dalmaciji, dite materi, neka struka radi to što je, a mi onda ćemo tu te tribine, te slačione, te javne WC, puste koje moramo graditi, a imaš 100 ljudi koji ti ne dođu ni pišati tamo na kraju, jer ih nije sila. Jer ne mogu ni popiti pivu itd. itd. Znači, za to smo mi zaduženi. Ali struka neka radi i ta struka je to napravila to što smo imali u Francuskoj i u Rusiji. I svaka im čast. Dobro, prije nego što kažemo onaj raspored kako ste vi imate prijedlog ovih kretanja klubova u narednim sezonama, da se dotaknemo malo drugih momčadi prvoligaša. Trenutačna situacija je liga se širila na 16 klubova, druga hrvatska nogometna liga na 16 klubova, kako bi se nekako ta tri trenutačne druge momčadi
mogle bez problema uklopiti unutra da ne bi bilo nekakvih prevelikih fluktuacija. Vidjeli smo, prošle sezone bilo je dosta priča o tome, o ograničavanju broja korištenja igrača u tim drugim momčadima i svemu tome. Kakva je sada situacija po pitanju drugih momčadi? Ma prva stvar ću vam reći, ja sam spašen što sam jučer bio pozvan na sastanak plenuma, neformalnog plenuma druženja klubova druge lige. I bilo gdje su bili predstavnici i B momčadi, i bilo mi je zadovoljstvo. Spašen sam jer vam sad puno mogu drugačije odgovoriti nego što bih odgovorio vjerojatno da nisam bio tamo. Da, iz svog mišljenja. Znači, jučer smo došli do jednog zaključka da ostvari klubovi, bez obzira što je bilo nekakvih pritisaka pre godinu dana, pa smo išli mijenjati propozicije, skraćivati mogućnosti B momčadima, da klubovi jučer, u stvari, ja ne vjerujem da se bilo ko tamo i da je bilo ko ima bila kakvu obavezu prema Hajduku, Osijeku, Dinamu, nego kroz nekakav razgovor su klubovi došli do zaključka da u stvari B momčadi prvoligaša u toj nekakvoj jedinstvenoj drugoj ligi, ne toj nekakvoj, nego sa 16 klubova, da, sa 16 klubova. E sad, gledajte sad jednu stvar koju možda nisu svjesni klubovi druge Hrvatske nogometne lige i zašto je naš cilj možda razmišljenja da bi te momčadi B prebacili u treću ligu na bazi nekakvih europskih zemalja, a sad ću vam reći još jednu drugu stvar. Kroz godinu ili dvije dana, da sad ne imenujem nikoga, da ne pogrešim, ali znači garantirano vam znam, kroz godinu ili dvije dana, najgore tri, imat ćemo još tri B momčadi prvoligaša i sve će htjeti u drugu Hrvatsku nogometnu ligu. Sad, ako ćemo imati drugu Hrvatsku nogometnu ligu 16 sa 6 momčadi B ligaša, sada ćemo svi, znači onda smo opet otišli korak unazad. Da, opet zato se razmišlja, znači mi znamo što nas čeka, ono što se kaže pametan je, kako gospodin Ivić rekao, pametan je onaj koji vidi iza brda. Točno. Znači sad čekat, vi procijenite situaciju, desit će nam se to je normalno da će se desiti, jer to je razvoj nogometa. Svaki, ovo su ozbiljni klubovi, zašto oni imaju B momčadi? Iz više razloga i nemojmo mi to podcjenjivati. Pitanje je da bi ti igrači bili da nema tih B momčadi. Neki bi bili u hrvatskom tržištu, neki bi možda otišli vam pa bi ih izgubili. Mi ih ipak držimo zahvaljujući tim klubovi pod kontrolom. Ali samo možda taj sad stupanj natjecanja pomaknuti, zato osnažiti, pokazati njima da ta jedinstvena buduća treća Hrvatska nogometna liga ili druga liga, treći stupanj, da je ona stabilna, jaka i da je njima dobro za razvoj njihovih igrača i onda će i oni sami reći naravno mi smo za to. Jer nije ni fair ni realno da oni ljudi igraju drugu ligu, participiraju sa svim obavezama u drugoj ligi, a mi im prošle godine skratimo broj igrača na 26, ne možemo ovo, ne možemo ono. Znači, ili na zimskom prelaznom periodu kažemo možete samo 6 novih dopisati, a da se niko ne ljuti, drugi klub može ako želi 20. Ali zato su ovi razgovori da dođemo do najboljih rješenja, da gledamo šta je za hrvatski nogomet. Jer hrvatski nogomet nije HNS je samo servis. To je prva stvar. I kad shvatimo, a mislim da ljudi u HNS-u to shvaćaju, da smo mi servis, da ako nemamo klubova, mi nismo nikome svrsishodni. A i klubovi moraju znati da nijedan klub sam nije HNS niti je bitan. Nego samo kod cjelina smo svi jako bitni. Točno. To je dobar kompromis, da, bio, da se nešto uskladi, da bude regularnost zadržana. Jer bilo je situacija da su igrači igrali, neki klubovi igrali nekada sa potpuno jako momčadi, drugi put sa manje jako. Mislim da je taj kompromis bio dobar i sad treba opet sjesti i razmotriti razmišljanja Dinama, Osijeka i Hajduka, jer objektivno oni su vrlo važni dok su tu u ovoj ligi. Mislim isto da nije generalno idealno da budu ovako, jer na najvišim stupnjima natjecanja ne budu, ali dok oni to žele, jer to je za razvoj hrvatskog nogometa koji je toliko malen i treba paziti na sve te mlade igrače koji bi možda otišli, treba i pomoć u Dinamu, Hajduku i Osijeku da i oni imaju, znači da naši drugoligaši budu zadovoljeni, ali da oni mogu imati realnu šansu da igrači imaju dobru fluktuaciju. Da pazi oni na razvoj drugih klubova, da. Evo, u prevodu. Da. Jasno. Recite nam, založete se dakle za tu treću jedinstvenu ligu, drugu ligu, da se sad ide sa 18 pa da se onda reže. U kojem periodu bi to trebalo ići? Kako? Pa, znači, vi ste nam dostavili tu prezentaciju pa ćemo to i vidjeti. Okay. Znači, pa, sad se ona se promijenila. Pre tri tjedna ona se promijenila. Ili dva tjedna, nebitno. Prva stvar i ono što je rekao Tom na početku emisije, pitanje odluke i pitanje snage koju procijeni izvršni odbor Hrvatskog nogometnog saveza, možda se ona bude i još i kraća nego ovo što ja govorim. Ali je dobro da svi razgovaramo. Uključeni su, ponavljam, najmanje stotinja klubova, svi međužupanijski odbori. Znači, nema onoga ko nije uključen. Klubovi druge lige, evo, spontano, na čemu zahvaljujem, možda smo i mi to trebali organizirati, ali klubovi druge lige, znači, uključena je cijela nogometna zajednica u tu priču. Naravno da se nećemo svi složiti, to ne bi bilo ni normalno. Naravno da će neko biti malo teže ili će biti malo egoističan, pa će reći gledat će sustav kroz svoju sredinu. I toga ima. Ali ono što mi moramo i ljudi koji donose to moraju negdje presjeći i reći ovo je interes Hrvatskog nogometnog saveza i to braniti argumentima. Liga
20-21, znamo da je Liga 10, Liga druga 9 ne mogu producirati. To me dobro rekao pre emisije, jer ima licenci. Znači, moguće da bude 18. Izvršni odbor je donio odluku da će Liga brojati do 18, ali to ćemo znati kad prođe završiti drugi stupanj licenciranja, drugi krug, odnosno žalbeni postupak. I pet trećih liga, dan sada ne dužim kako koja, od 12 do 18, negdje 12-14. Otprilike na način kao što su sada. Isto, nije, da, šire se za dva. Negdje gdje će biti mogućnosti, gdje će biti uvjeta, šire se za dva. Sljedeća godina, sad su tu te rasprave, sljedeća godina, da li u jednom prelaznom periodu ići na jednu godinu smanjivati na 3, znači prva ostaje 10, druga bi išla na 16 da ne režemo prenaglo, pripremiti ovo što smo sada razgovarali oko B ekipa i svega ostaloga. Točno. Druga bi išla na 16, to je sigurno, 99% ne mogu reći sigurno, opet ponavljam, odluku donosi izvršni odbor. Znači, i sad je samo to pitanje, da li ići odmah prerezati, što je rekao Tom, odmah na jedinstvenu treću, tri treće ili još godinu dana pet trećih, pa na sezoni 20-23, ono što sam rekao zadnje sezone 20-23 početak, znači da bude 1-1-1, odnosno Elite Liga ili Premijer, kako smo rekli, prva liga i druga liga, odnosno tri stupnja jedinstvena u hrvatskom nogometu sa brojkom, ajmo reći, od maksimalno 38 klubova, sve zajedno što Hrvatska može. Pa, ovo što uz potporu, uz pogotovo za treći stupanj, a nadamo se vrlo brzo, svi čitamo i pratimo medije i vidimo što se dešava oko TV prava, da će biti vrlo, vrlo, vrlo dobra situacija i za klubove, da ne govorimo prve lige i druge lige, a onda uz potporu i brigu Hrvatskog nogometnog saveza za taj treći stupanj. Znači, to se svakodnevno u uredima saveza, znači svi uredi saveza, tijela i saveza koja su svakodnevno u obavezi služenja nogometu, a isto tako i na izvršnim odborima i komisijama, o tome se raspravlja i to će biti, ja se nadam, da će biti najbolje rješenje. Znači, ono što je Neven u jednom trenutku svog izlaganja rekao, da imamo trenutno 25 klubova na dispoziciji, a to je prezentirano na prezentaciji u Opatiji, koji su spremni zadovoljiti kriterije i za treću ligu. Samo iz naše regije. Znači, iz četvrtih, od središta Zagreb, zašto to govorim? Imamo četvrte lige po ostalim središtima. Znate po koliko klubova imaju? 8, 10. Neki nemaju. Znači, i znamo stvarno stanje nogometa u Hrvatskoj. I meni nikada neće biti jasno da gurnemo glavu ko noj dole i da se pravimo da ne vidimo. Pa vidimo i u tom pravcu treba raditi. Zato jesam, ja možda sam uvijek bio takav, što mislim, to i kažem, pa me to i koštalo u životu, ali nema veze. Ja ću i dalje reći ono što mislim. A idealna je šansa, idemo to napraviti sada, pa da bude onda to sustav spojenih kvalitetnih posuda, treća, druga, prva, i može biti i jedna dobra četvrta liga na središtu Zagreb. Svakom središtu. I u svakom središtu, onda sa ovim klubovima koji su sad u treći liga, to bi bilo onda taj sustav spojenih posuda koji bi funkcionirao i financijski, dugoročno održiv, savez može pridonijeti i daj Bože da nas zdravlje posluži, pa da onda ti naši treneri proizvedu još Modrića i Mandžukića i ostalih, jel? Da budemo svi zadovoljni i da za 4 godine opet kažemo da to je to. Da, dakle, što se tiče prve Hrvatske nogometne lige, to je, što i sami kažete, beton, cement, 10 klubova. Jedino osim ovoga prelaska devetog mjesta. Evo, to je što je gospodin Marinko rekao, ono je, odluka je. Odluka postoji, ona, dakle. Ona postoji od prošle godine, se moralo ranije godinu dana. Da li možda ima prostora za promjenu te odluke radi interesantnosti prvenstva i prve Hrvatske nogometne lige i druge Hrvatske nogometne lige. U svoje osobno ime mogu čak reći da ima logike. A naravno da će tijela Hrvatskog nogometnog saveza, koja su, ponavljam, braneći ta tijela, i razumno donijeli tu odluku. Razumno. Da li možda se moglo, možda nismo tada razgovarali kad se donijela ta odluka o novom sustavu. Sad kad ljudi vide novi sustav i šta je želja, možda isto tako kažu, pa da, ima logika, ajmo onda osigurati tom danas, sutra, drugom, jakom ili trećem ili četvrtom, da on ima šansu da uđe prvu Hrvatsku nogometnu ligu. Da ne zatvorimo, nego da ga profiltriramo sustav. Dobro, dakle, jedino je sada tu pitanje druge Hrvatske nogometne lige. Hoće li to biti 16, 14, 12, ona bi s B momčadima, bez B momčadima? Sigurno za sezonu 21-22, na kraju ove sezone, bi se smanjila s 18 na 16. Pred rastrešnjom bi bilo rezanje sa 18 na 12 ili ne znamo šta. Znači, ići će sigurno 18-16, a onda ona treća godina, bez obzira na treću ligu, mogla novo... Mogla biti na 12, ako bude odmah jedinstvena treća. Da ne spuštiš te klubove prenisko. Pa, i tu je varijanta da možda
ima logike, ali možda bi opet bilo preveliki udar na drugoligaše, jer u svakom slučaju da i B momčadi bacamo, opet bi ih pet moralo ispati. Znači, pokušat ću, ali uvijek će ih u jednom trenutku morati ispati 4 ili 5. Uvijek u jednom trenutku, ali pokušat ćemo naći koji za ovo, sad kad smo dogovarali za lige, da taj trenutak bude najblaži i da klubovi pretrpe najmanju štetu. Evo, i da bude na nekako normalan slijed, onaj što će od 10 nogometnih ljudi ostane reći pa je, ovo je logika. Točno. Dobro, gospodo, hvala vam puno. Evo, uzduži i naširoko smo prošli sve ove rangove hrvatskog natjecanja i što bi nas moglo očekivati u sustavu natjecanja kroz iduće sezone. Hvala vam još jednom što ste bili naši gosti. Hvala vam. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili uz nas i do nekog novog gledanja. Lijep vam pozdrav.